Drage učenice i drage učenici, dobar dan i dobrodošli na još jednu lekciju iz latinskog jezika za četvrti razred klasične gimnazije u programu za početnike. Naša današnja tema je Plinije mlađi i njegovo djelo Epistulaj, a čitat ćemo o provali Vezuva i smrti Plinija starijeg. Moje ime je Iva Novak i pratit ću vas tijekom ove lekcije. Na samom početku, važno je reći da ovu video lekciju u bilo kojem trenutku možete zaustaviti kako biste nešto zapisali, razmislili o tekstu ili riješili neki zadatak. Ono što želimo postići na ovom nastavnom satu je da iz teksta možete izdvojiti bitne podatke o Pliniju starijem, prepričati događaje iz rimske povijesti na osnovu teksta, razumjeti, objasniti i pravilno dovršiti prijevod teksta. Za praćenje video lekcije potrebna vam je bilježnica iz latinskog jezika i olovka. Za početak ćemo malo ponoviti što znamo o Pompejima i Vezuvu. Znamo li gdje se nalaze Pompeji? Kako su Pompeji izgledali prije provale Vezuva? Koje godine se dogodila znamenita provala Vezuva? Koji su još gradovi tada stradali? Na trenutak zaustavite video lekciju i pokušajte odgovoriti na zadana pitanja. Da vidimo što još možemo saznati o Pompejima, gradu pod pepelom. Pompeji se nalaze 23 km jugoistočno od Napulja. Radi se o bogatom trgovačkom gradu koji su u 7. stoljeću prije Krista osnovali Oski, italsko pleme. Godine 79. poslije Krista, nakon više potresa, došlo je do erupcije samog vulkana Vezuva. Grad Pompeji zamrznut je u vremenu kao posljedica prirodne katastrofe. Samo u Pompejima život je izgubilo oko 20.000 ljudi. Provedena su brojna arheološka iskapanja, a od znamenitih građevina možemo istaknuti forum, palestru, kuću fauna i vilu misterija. Osim Pompeja, tijekom provale Vezuva stradali su još neki gradovi, a možemo spomenuti Herkulanej i Stabije. A sad krećemo na sam tekst. Čitat ćemo 16. pismo iz 6. knjige, koje započinje uobičajenom pozdravnom formulom Gaius Plinius Tacito suo salutem, odnosno Gaj Plinije, pozdravlja svoga Tacita. Petis ut tibi ovunculi mei exitum scribam, Quaverius stradare posteris possis. Gratias ago, nam video morti eius si celebretur a te, immortalem gloria mese propositam. Erat miseni classemque imperio praesens regebat. Sigurno ste primijetili da su u tekstu označeni neki detalji. Predikati su označeni crvenom bojom, a veznici plavom. Da malo objasnimo. U prvoj rečenici Plinije kaže Petis ut tibi scribam, odnosno de scribam. Tu je jedna zahtjevna rečenica u kojoj on kaže tražiš da ti opišem koga li što exitum, koga čega avunculi mei. A zašto? Quo verius, da što istinitije, possis, možeš ili bi mogao učiniti što, tradere posteris. Gracias ago, zahvaljujem. Nam video i nakon video dolazi akuzativ s infinitivom immortalem gloriam esse propositam morti eius. A zatim je jedna pogodbena rečenica koja je u stvari umetnuta i koja glasi si celebretur a te. U posljednjoj rečenici saznajemo da se netko nalazi u Misenu i Classemque imperio praesens regebat. Možete li pogoditi o kome se tu radi? Zaustavite video lekciju i prevedite navedeni odlomak. A što se dogodilo dok je Plinije bio u Misenu, saznaćemo u sljedećem odlomku. Nonum calenda septembris hora fere septima mater mea indica tei apparere nubem inusitata et magnitudine et specie. Nubes incertum proculentuentibus ex quo monte Vesuvium fuisse posta cognitum est oriebatur cuius similitudinem et formam non alia magis arbor quam pinus expresserit. Ovdje doznajemo kad se to sve događalo. Nonum calenda septembris, odnosno 9 dana prije septembarskih kalenda ili 9 dana prije 1. 9.
a to je 24.8. Hora Fere Septima oko 1 sat poslije podne. Što tada radi moja majka? Mater mea indicat, dakle moja majka mu javlja i slijedi akuzativ s infinitivom, ei, dakle aparere nubem, da se pojavljuje oblak. A kakav je taj oblak? Inusitata et magnitudine et specie. Ovdje je jedan ablativ svojstva kojime se izražava da je oblak bio neuobičajene i veličine, a i vrste. Nubes oriebatur, dakle oblak se pojavljivao. Procul intuentibus, onima koji su iz daleka gledali, incertum, misli se erat, ex quo monte, nije baš bilo jasno iz kojeg brda ili s kojeg brda dolazi. A kako je on izgledao i čemu je nalikovao? Cuius similitudinem et formam non alia magis arbor campinus expresserit. Dakle, on je bio sličan po obliku stablu koje nazivamo pinija, kao što možemo promotriti i na fotografijama. Budući da je Plinije stariji bio zapovjednik mornarice u Mizenu, brzo je shvatio da mora brodovima priteći u pomoć ljudima okolnih mjesta i gradova. Pročitajmo tekst. Iubet libornicam aptari, mihi si venire una velem facit copiam. Respondi studere me male et forte ipse quod scriberem dederat. Egrediebator domo, accipit codicillos rectina itasci imminenti periculo exteritae, put se tanto discrimini eriperet orabet. Što zapovjeda Plinije stariji? I opet jedan akuzativ s infinitivom, dakle iubet liburnicam aptari, zapovjeda da se pripremi liburnjanka, lađa, hitroplovka, vidimo je ovdje na slici. Mihi si venire una velem facit copiam. Dakle, mihi facit copiam ili meni ostavi na volju, si venire una velem. Hoću li, dakle, poći zajedno s njim. I sad slijedi legendaran odgovor Plinija mlađeg, gdje on umjesto da ide na jedan lijep, doduše opasan izlet, donosi drugačiju odluku koja mu je u stvari spasila život. Respondi studere me male. Odgovorio sam da više volim učiti ili da bih radije učio. Et forte ipse, ipse se odnosi na Plinija starijeg, dakle i slučajno je sam dederat bio zadao kod skriberem što da pišem. Što je Plinija stariji dalje radio? Egredibator domo, izlazio je iz kuće. A zašto? Akipit codicillos rectinae tasci. Dakle, primio je pismo taskove žene rectine. A kako je ona bila? Exteritae imminenti periculo. Dakle, uplašene prijetećom opasnošću. I što je ona činila? Orabat. I tu je jedna zahtjevna rečenica u nastavku. Dakle, ona ga je molila. Ut se eriperet da je izbavi tanto discrimini od tolike pogibelji ili opasnosti. A kakve brodove imao na raspolaganju i kamo je krenuo? Tekst kaže, deducit quadri remes ascendit ipse non rectinae modo sed multis erat enim frequens amoenitas orei laturus auxilium. Properat iluc unde alii fugiunt, rectumque cursum recta gubernacula in periculum tenet, adeo solutus metu, ut omnes ilius mali motus, omnes figuras, ut deprenderat oculis, dictaret enotaretque. Malo ćemo razjasniti tekst pomoću pitanja i komentara. Što je on učinio? Deducit quadri remes. On porinu brod. Ascendit ipse, dakle i sam se ukrca, laturus auxilium. Ovdje imamo izricanje namjere jednim participom futura, laturus, dakle namjeravajući pomoć ili namjeravajući priteći u pomoć, non modo rectinae, ne samo rectini, sed multis, nego i mnogima. A zašto? Erat enim frequens amoenitas orae. Prijetna je obala bila veoma napučena ili naseljena. A kamo on ide, odnosno kamo žuri? Properat iluc unde alii fugiunt. On žuri onamo odakle drugi bježe. Kako to čini?
rectumque cursum recta gubernacula in periculum tenet. Tenet, dakle, nešto drži. Ad solutus metu, na koji način, vidimo u komentaru bez straha to čini, ut omnes ilius mali motus, omnes figuras ut deprenderat oculis dictaret enotaretque. Dakle, nešto je bilježio i to ut deprenderat oculis, kako je bio opazio. Zaustavite video lekciju i prevedite posljednji odlomak. Budući da se naše usred opasnosti, okljevao je da li da se vrati ili ne. U ovom se odlomku pojavljuje njegova legendarna rečenica Fortes fortuna juvat ili sreća pomaže hrabrima. Pa pročitajmo. Iam navibus kinis incidebat, quo propius accederent calidiret densior. Iam pumices etiam nigrique tambustiet fracti igne lapides. Cunctatus paulum an retroflecteret, mox gubernatorio tita faceret monenti, fortes inquit fortuna juvat, pomponianum pete. Quod unc avunculus meus secundissima invectus, complectitur trepidantem consolatur fortatur. Što se tada događalo? Dakle, kinis incidebat navibus. Već je pepeo padao po lađama, quo propius accederent, a što su se više približavali, calidior et densior, topli i gušći. No nije samo pepeo padao, nego i pumikes, dakle kamen plovučac, etiam nigrique et ambusti et fracti igne lapides, te crno, spaljeno kamenje i slomljeno vatrom. Cunctatus paulum an retroflecteret. Malo se premišljao da li da krene natrag. No mox inquit, no uskoro je rekao, gubernatori monenti, kome, dakle kormilaru kojega je opominjao, ut ita faceret, da tako učini, fortes fortuna juvat, dakle sreća pomaže hrabrima, kao što smo već rekli, pomponianum pete. Kreni prema pomponijanu. I tamo, dakle, je vrlo sretno stigao, te complectitur trepidantem, dakle, zagrli uplašenoga, consolatur utješi ga i fortatur ohrabri. A što se za to vrijeme događalo na vezi? Interim e Vesuvio monte pluribus locis latissimae flamae altaque incendia relucebant quorum fulgor et claritas tenebris noctis excitabatur. Illa agrestium trepidatione ignes relictos desertasque villas per solitudinem ardere in remedium formidinis dictitabat. Ili, u međuvremenu su krupni plamenovi prosukljali na nekoliko mjesta s brda Vezuva, a noćna tama učinila ih je još svjetlijima i jasnijima. Ali moj ujak je, kako bi ublažio strah svoga prijatelja, tvrdio da to samo gore sela iz kojih su pobjegli seljaci i napuštene seoske vile. Pogledajmo prikaz na fotografiji koja govori 1000 riječi. Je li se Plinije stari uspaničio ili je stoički podnosio ono što se događalo? Da vidimo. Tom se kvijeti dedit et kvijevit verissimo quidam somno. Excitatus procedit seque pomponiano ceterisque qui per vigilaverant redit. In comune consultant intratecta subsistant anina perto vagentur. Nam crebris vastisque tremoribus tecta nutabant et quasi emota sedibus suis nunc huc nunc iluc abire aut referi videbantur. Cervicalia capetibus imposita lintis constringunt, it monumentum adversus incidentia fuit. Je li Plinije stariji imao dobre živce? Da vidimo. Tom se kvijeti dedit. Tada se predao počinku. I ne samo to, nego kvijevit verissimo quidam somno. Ispavao je vrlo čvrstim snom. Excitatus procedit. Kao što vidimo u komentaru, probudivši se, izašao je, seque redit i vratio se, kome, pomponiano ceterisque, pomponianu i ostalima, qui pervigilaverant, koji su bili bdjeli. In comune consultant, što oni u stvari rade?
Oni se zajednički savjetuju ili konzultiraju. Intra tecta subsistant, da li da ostanu u kući, an in aperto vagentur, ili da lutaju na otvorenom. Jer što se u stvari vani događalo? Crebris vas tiskve tremoribus tecta notabant. Kako se to događalo? Dakle, quasi emota sedibus suis, tecta se misli, a vire aut referi videbantur. I to je jedan nominativ s infinitivom. Za sve one koji imaju barem malo iskustva s potresima, u ovoj rečenici će se objasniti što se događa s kućama tijekom potresa. Budući da su se nekako morali zaštititi od onoga što je prijetilo vani, a vidjeli smo već, dakle, u tekstu da je padalo kamenje, cervicalia capitibus imposita lintes constringunt, dakle, nešto su stavili na glavu, a zašto? Id monumentum adversus incidentia fuit. Sada zaustavite video lekciju i prevedite tekst od četvrte rečenice, odnosno nam crebris vastisque tremoribus, do kraja odlomka. A kako je ujak umro? Initens servalis duobus azurexit et statim concidit. Ubidies reditus is abeoquem novissime viderat tertius, corpus inventum integrum illaesum opertumque ut fuerat indutus. Habitus corporis quiescenti quam defunctus similior. U ovom odlomku saznajemo je li ujak mogao sam ustati. Vidimo initens servalis duobus, da se ipak oslanjao na nekoga. A što mu se zatim dogodilo? Azurexit et statim concidit. Što se dogodilo kad se ponovo razdanilo? Ubi dies reditus, misli se tertius dies, ab eoquem novissime viderat, bilo je pronađeno tijelo. U kakvom je stanju bilo tijelo? Corpus inventum integrum illaesum opertumque ut fuerat indutus. A čemu je ujakovo tijelo nalikovalo? Habitus corporis quiescenti quam defuncto similior. Uz pomoć komentara i navedenih pitanja prevedite zadani odlomak. I na kraju provjerit ćemo ostvarenost ishoda. Možete li nabrojati nekoliko bitnih podataka o Pliniju starijem? Zatim ukratko prepričajte događaj iz teksta. I na posljedku odaberite najzanimljiviji odlomak i argumentirajte. Drage učenice i dragi učenici, stigli smo do kraja naše današnje lekcije, a do nekog sljedećeg susreta sve vas lijepo pozdravljam!